Kako se osjećate prema beskućnicima? Pomažete li im ili samo prolazite pored njih, gledajući svoje noge? Često vidimo beskućnike kako šetaju ulicom, sjede na tlu i pokušavaju se ugrijati u predvorijama podzemne željeznice ili u zgradama. Iako se neki od nas prema njima odnose sa suosjećanjem, a drugi jednostavno pokušavaju ignorirati njihovo postojanje. Postoje i oni kojima se gade. Bilo kako bilo, glavni junak naše današnje priče dokazao je da, čak i unatoč okrutnosti modernog svijeta, u njemu još uvijek ima dobrote, suosjećanja i milosrđa. Iako žena nije imala pojma tko to doista stoji ispred nje, ostatak svijeta jeste. Ali prvo najprije. Corinne i njezina porodica otputovali su u New York City iz Francuske za zabavu. Žena radi u turizmu i ona je jako dugo sanjala o putovanju u New York, pa će joj ovaj odmor biti nezaboravan. Tokom šetnje ulicama grada, Corinne, njen sin i njen suprug otišli su do najbliže kafića i naručili picu. Sve je bilo prekrasno, pica je bila ukusna i raspoloženje je bilo sjajno, ali odjednom je beskućnik uhvatio ženinu pažnju. On je kopao po košu za smeće, odmah pored pizzerije. Corinne je odmah primijetila siromaha. Primijetila je koliko je samo ljudi zurlo u njega, ne obraćajući pažnju na nesretnika. Kao što je žena kasnije rekla, u tom trenutku mi ga je bilo jako žao. Srce joj je bilo preplavljeno sa osjećanjem. Bez imalo razmišljanja, Corinne je uzela komad pice i otišla pravo pred beskućnika, koji je upravo završavao jelo koje je uzeo iz smeća. Corinne mu je ljubazno predala vrećicu hrane. Rekla je da je beskućnik bio iznenađen. Šta je u vrećici? Corinne je pokušavala odgovoriti na engleskom, ali je rekla pola fraze na francuskom. Izvini, ali pizza je hladna. Ugodno iznenađen čovjek uzeo je vrećicu i odgovorio joj: puno vam hvala. Siguran sam da gospodar neće ostaviti vaša djela nezapažena. Bog te blagoslovio. Corinne je rekla da bi svaka normalna osoba sa srcem uradila isto. Međutim, ovo nije bio kraj priče, već početak. Nije mogla ni zamisliti ko je zapravo taj muškarac bio. Dva dana kasnije, Corinne i njena porodica doručkovali su u malom kafiću u blizini hotela. Zamislite porodično iznenađenje kada je zaposlenik hotela donio nesuđenoj francuskoj porodici novo izdanje New York Posta, gdje se na glavnoj stranici nalazila slika Corinna sa beskućnikom. Kao što se Corinne kasnije prisjetila, nisam mogla razumjeti šta se događa i kako je ova fotografija mogla završiti u novinama. Svi smo bili zbunjeni i onda se dogodilo nešto nevjerovatno. Zaposlenik hotela pitao nas je da li stvarno ne znamo ko je čovjek sa fotografije, a kada smo rekli da ne znamo, rekao nam je. Kako se ispostavilo, beskućnik koji je preturao po kanti za smeće nije bio niko drugi nego hollywoodska zvijezda Richard Gere. Ali kako je to moguće i zašto bi to učinio? Istina je vrlo jednostavna. Richard Gere igrao je ulogu beskućnika u filmu koji je snimljen u New Yorku u to vrijeme. Scena gdje je kopao po smeću kako bi našao hranu bila je dio filma. Nekako su Corinne i njena porodica uspjeli zaludati na set, što nisu shvatili zbog mnogih tamošnjih statista. U početku Richard nije mogao razumjeti šta se događa jer nije bilo žene sa picom u scenariju, ali ubrzo je shvatio da se slatka dama iz Francuske jednostavno prevarila i nije ga prepoznala jer je koristio šminku. Rado je prihvatio hranu i zahvalio je se na tome. Neprestano je razmišljao kako su neki ljudi brižni i suosjećajni. Uskoro je fotografija i priča ove žene obišla cijeli svijet. Po povratku kući, Corinne je dobila intervju, čak i autogram. Richard se kasnije zahvalio osobno ženi, ali ne znam da li je bio nastavak ove priče. Kako god bilo, Corinne govori jednu stvar. Čovjek se lijepo osjeća kada pomogne nekome. I ako imate resurse da pomognete nekome koji je u problemu, onda to definitivno morate učiniti. Može biti vrlo važno za njih. Možda kome ste pomogli danas, uzvrati vam sutra, nikada ne znate. Pa, to bi bila priča. Šta biste vi učinili da ste bili na Corinnenom mjestu? Obavijestite nas u komentarima. Ocijenite naš video ako vam se svidio. Bye!